pripreme nogometaša Intera za proljetni dio prvenstva. Nogometaši Intera započeli su s pripremama za proljetni dio sezone 2010-2011. koja započinje 25. veljače utakmicama 19. kola prve hrvatske nogometne lige. Ovdje smo do 28. u Zaprešiću, a onda idemo na 2 tjedna u Antaliju, u Tursku. I tu ćemo imati dosta pripremnih utakmica i pa ćemo probati formu u skladi da nam bude za prvenstvo na nivou. Prva utakmica nogometaše Intera očekuje 26. veljače u Splitu protiv Hajduka. Imali smo dosta dobre rezultate sad na kraju ove polsezone i mislim da možemo s takvim rezultatima nastaviti, iako je Hajduk druga momčad prvenstva, ali mislim da mi imamo potencijal i trenera, a sad ćemo kroz ovih 6 tjedana priprema pokušati napraviti da na Poljudu izvučemo dobar rezultat. Trenutačno ste četvrti na ljestvici prve HNL, da li očekujete možda još neki bolji plasman? Pa mi smo nakon onog vrlo teškog početka, nakon onih 5 poraza, počeli smo se dizati i ja mislim da mi još nismo došli do svojih limita, te da mislim da imamo još, svako od nas ima dosta prostora za napredak, kako pojedinačno tako i ekipno, i smatram da se možemo još dosta popet, što igrački, što na tablici. Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić nastavlja s organiziranjem akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Sljedeća će se održati 13. siječnja od 14 do 17 sati i 14. siječnja od 8 do 11 sati u prostorijama Crvenog križa Zaprešić. Pozivaju građane da se odazovu ovoj akciji te na taj način pridonesu očuvanju zdravlja i spašavanju života. Krv mogu dati sve punoljetne osobe, znači od 18 godina do 60 godina života ako krv daruju prvi puta. Ako su to stariji darivatelji, onda dopuštimo i do neke 65. godine života. To su osobe koje su u principu dobrog zdravlja, osjećaju se zdravo, osjećaju se sposobno, imaju volju, želju. 11. siječnja u Domu zdravlja Zaprešić u 19:30 bit će otvorena izložba iz fundusa Špigla Objektivno grad u organizaciji Kluba Zaprešićana Zaprešćan. 14. siječnja u 19:00 u galeriji Razvid bit će otvorena izložba fotografija Hrvatskog planinarskog društva Zaprešić. Tko se ne popne visoko, ne može vidjeti daleko. 15. siječnja u 14:00 u Zaprešićkoj kuglani odigrat će se utakmica prve hrvatske kuglačke lige za žene. Kuglački klub Graditelj Zaprešić ugošćuje Kuglački klub Rijeka. 22. siječnja obilježit će se Vincekovo, blagdan Svetoga Vinka, vinogradara kontinentalne Hrvatske. Obilježavanje takozvane vinogradarske nove godine održat će se u organizaciji Udruge Trilikum. 22. siječnja u muzeju Matija Skurjeni u 19:00 održat će se koncert iz ciklusa Nocturno u Novim dvorima. Nastupa ansambl za ranu glazbu Otium.